Jadna je to i bezidejna parlamentarna vlast koji je problem nad problemima ime jednog trga, pa makar to bilo ime Josipa Broza Tita, zadriglo i desnici crvena krpa. Zlatko Hasanbegović i Bruna Esi uvjetuju Milanu Bandiću pregovore o eventualnoj koaliciji ukidanjem, brisanjem trga maršala Tita, povijesne osobe. Državnika kojega je iznimno cijenio i prvi hrvatski predsjednik Franjo Tuđman. Državnika kojeg je cijenio veliki dio svijeta. Državnika čim se dijelu i umu na pogrebu poklonilo nikad više državnih delegacija. Bez ustava iz 1974. ne bi bilo ni današnje višestranačke ali i tekako o kapitalu i financijskim centrima moći ovisne Hrvatske gotovo tri desetljeća mrtav tito je desničarima glavni kamen spoticanja bez progona tita nema koalicije kaže hasanbegović znači opstane li bandić a bandić će na sve pristati kako bi opstao i kao gradonačelnik uz pomoć HDZ-a, plenkovića raznih hasanbegovića dorhova i sudaca gurnuo svoje optužnice u mrak sudskih ladica hasanbegović i Jesih traže da titu presudi i vlada i bandić bez referenduma jer je to kažu političko pitanje, a ne pitanje volje Zagrepčana. Titovo ime se istina nije našlo na pročelju najljepše zgrade u Zagrebu, voljom naroda, na zgradi hrvatskog narodnog kazališta, već voljom tadašnje partije, koje je pripadao srcem i tijelom, te naravno egzistencijom i Milan Bandić i mnogi hadezeovci, ali i njihov neprikosnoveni otac Domovine Tuđman od kojega bi hadezeovci ali i hasanbegović uzeli što ih je volja jer su isključici jer bi svijet uredili po svom crnom svjetonazoru s budacima i kundacima s pavelićima i preostalim ndhazijskim izdajicama i koljačima no ruku na srce više poštujem hasanbegovićev odlučan stav protiv tita nego bandićevo manipuliranje referendumom dobro, svi ili mnogi znaju, pa čak i njegovi priležni suradnici, da Bandić glumi demokrata, da mu je stalo samo do onoga što kažu zagrebčani. Pa da je i tako, a nije, jer je u političkom obmanjivanju Bandić nenadmašiv, zar ne biste htjeli čuti Bandićev stav o Titu? Zašto Bandić ne kaže, kao što je to u kampanji rekla Mrak Taritaš, je li za to da ostane ime trga maršala Tita u centru Zagreba ili je za to da se zbriše Titovo ime? zašto bandić krije stav kao zmija noge da ima stav i da ga je voljan obraniti ne bi bilo referenduma nije bandiću stalo do zagrepčana već mu je stalo jedino do vlastite fotelje i slobode što je tisuću puta dokazao uostalom zatajio je tita u kojeg se još nedavno zaklinjao pa nosio ga je na reveru i kada su mu to desničari spočitnuli rekao je da je njegov titu na reveru novinarska laž ako lažu novinari ne laže fotografija. Nažalost, i ovaj put je na izbore izašla većina koja je rekla da obmani promjenama u svakom slučaju na bolje ne. Hoće li doista Bandić raspisati referendum o Titu, o imenu trga maršala Tita? Trgovaće referendumom i osjećajima Zagrebčeva i onih koji su za to da se ne mijenja ime trga, poput moje malenkosti, i onih koji su za to da se Tita istjera iz Zagreba jer vi to tako želite. A zašto je Hasanbegović protiv referenduma? Jer se plaši, a strah je opravdan da će Zagrebčani ostaviti Tita, a tada ga ni politika više ne smije dirati. Bandić sit, vlasti, a Tito na trgu. Dakle, desničarski program za Zagreb je ime Tita. Ne bolji promet, ne rješavanje ekološke bombe, zbrinjavanja otpada, ne zbog nebrige i zapuštanja infrastrukture bajkoslovne skupe komunalije, ne gradnja vrtića, ne jednosmjenske škole, ne reforma obrazovanja, već ispisivanje povijesti njegovim nakaradnim političkim rukopisom. Stavio je Hasan Begović svjestan da će već sutra u većini u parlamentu biti presudi baš njihovi glasovi, nož pod grlo i Andreju Plenkoviću koji će se odreći svega, a kamoli ne tita, samo da ostane na vlasti. Od Plenkovića je daleko vjerodostojniji, izravni, konkretni, i liberalni čak i Aleksandar Vučić, srpski predsjednik koji je sudjelovao i u agresiji na Hrvatsku i u agresiji na Bosnu i Hercegovinu. Ali je bez obzira na neslavnu prošlost Plenković bio s Vučićem u restoranu Romanca na Leskovačkom vozu u Skilu Belok i Sifon. Isti taj Vučić, zbog čije prošlosti pristojan čovjek s njim ne pije kavu, pokazuje širinu koja je Plenkoviću strana. Vučić je i po cijenu svojega opstanka za mandantarku srpske vlade imenovao Anu Brnabić, deklariranu lezbiku hrvatskih korijena. Bili se išta sličnog moglo dogoditi u Hrvatskoj. Bili se predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović da je to u njenoj mogućnosti usudila za mandatara vlade postaviti homoseksualca i k tome Srbina ni u snu. Bez obzira bio to, ispričavam se genijalcu zbog neprilične usporedbe i lumen poput Nikole Tesle. Daleko smo mi čak i od Vučića. Kaptol bi naravno reagirao onako kako je reagirala Srpska pravoslavna crkva koja ne oprašta, barem javno, homoseksualnost te naravno šuti o homoseksualcima u svojim redovima. Kao što čini i katolička crkva u Hrvata, majko Mila. A što bi te tek rekle braniteljske udruge oni bi umjesto stranke na vlasti govorili šatorima i plinskim bocama